Roda u porodilištu. Dragan Radulović. Sa dimljaka ona roda, ona roda iz močvare. Po svijetu mirno hoda, dijeli djecu kao pare. Kako, kada i od koga tu dječicu roda ište i da li su prije toga bile u porodilištu? Molila sam svoju mamu, 3 dana nijesam jela, da objasni roda dramu, da li me zbilja donijela? To je nekad bila moda, da donosi djecu roda. Sad je talase nove mode, da dječicu mame rode. Ovo je grafičko prikazivanje pjesme Roda u porodilištu, Dragan Radulović.